Prije svega dozvolite da vas pozdravim ovdje iz Esplanade i zapravo još jednom naglasim važnost zaštite potrošača u digitalnom društvu, posebice u svijetu financijskih usluga, ali i inače u Republici Hrvatskoj. Vrijeme koje dolazi nosit će izazove uvođenja eura. Sigurni smo da nadležna ministarstva, prije svega mislim na Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja koje koordinira odbor za zaštitu potrošača, s druge strane je Ministarstvo financija koje se bavi u najvećoj mjeri pitanjem uvođenja eura, da ćemo na najbolji mogući način adresirati izazove kojima ćemo se naći. Tu nam je neizmjerno bitna potpora udruga civilnog društva koje se bave zaštitom potrošača i upravo zbog toga naravno razdoblje nosit će intenziviranje kontakata, komunikacije, suradnje na svim razinama. Hvala lijepo.